Poštovanje, dragi gledatelji, pozdrav s Laudato televizije. Evo vas pozdravljamo u prijenosu papinog Angelusa, papine molitve Anđeo Gospodnji, ove nedjelje, 23. nedjelje kroz godinu, u kojoj je papa u Bazilici Svetoga Petra predvodio misno slavlje kao svojevrsnu završnicu ove godine milosrđa, i to je bio jubilej društveno marginaliziranih osoba, dakle, koje je evo papa primio u Bazilici Svetoga Petra i s kojima je slavio nedjeljnu misu. Osvrćući se na današnja nedjeljna misna čitanja, pozivajući sve na nadu, u sigurnost Božju, na čijem dlanu svi mi živimo, na čijem dlanu svi mi počivamo, ističući da su dvije neprolazne vrijednosti koje uvijek ostaju, Bog i naš bližnji. Evo, očekujemo da se Sveti Otac Papa Franjo pojavi na prozoru Apostolske palače u Rimu, gdje vidimo evo lijepo vrijeme i veliko mnoštvo okupljeno da čuje riječi pape i da se zajedno s njime pomoli. Jubilej milosrđa, evo, ovaj tjedan završava. Evo, vidimo Svetog Oca koji je došao na prozor. Vidimo razdragano mnoštvo, kao i uvijek, svih zemalja koje dolazi čuti papu. Draga braćo i sestre, dobar vam dan. Današnje evanđeoski odlomak sadrži prvi dio Isusovih govora o posljednjim vremenima, i to kako nam donosi Sveti Luka. Isus ih izgovara dok se nalazi pred Jeruzalemskim hramom i koristi iskustvo divljenja ljudi koji su se okupili i divili se ljepoti svetišta i njegovih ukrasa. Zatim Isus govori: doći će dani u kojima sve ovo što vidite neće ostati ni kamen na kamenu, već će sve biti razoreno. Možemo zamisliti kakav učinak, efekt je su imali te riječi na Isusove učenike. On, međutim, nije htio uvrijediti i poniziti hram, već htio je da shvate, a i da mi danas shvatimo, da ljudske tvorevine, pa i one najsvetije, su prolazne i ne možemo u njih staviti svoju sigurnost. Koliko je toga u našem životu bilo za koje smo držali sigurnostima i definitivnima, a onda su se pokazale kao relativne i prolazne. S druge strane, koliki problemi, poteškoće su nekad izgledale kao da nemaju izlaza, da su trajne, a zatim smo ih nadvladali. Isus zna da uvijek ima oni koji špekuliraju s ljudskom potrebom za sigurnošću. Stoga kaže: pazite da vas ne prevare, da ne budete prevareni. I upravo govori o mnogim lažnim prorocima koji će doći. I danas ih ima. I kaže: nemojte se prestrašiti i dezorijentirati od ratova, revolucija i svih mogućih nevolja, jer i one su dio realnosti ovoga svijeta. Povijest crkve je bogata primjerima osoba koji su izdržali poteškoće i patnje, teške patnje, s velikom postojanošću i mirom, jer su imali duboku spoznaju sigurnosti da je sve usidreno u ruci Božjoj. On je Otac vjeran
i brižan koji nikada ne napušta sinove svoje. Ostati usidren u Gospodinu. Bog nas nikada ne napušta. I tu sigurnost moramo u svom srcu probuditi i sačuvati. Ostati usidreni u Gospodinu, hodati u nadi, raditi na izgradnji boljega svijeta, bez obzira na poteškoće i događaje, tužne događaje, žalosne događaje kojima je obilježena egzistencija i osobna i zajednička, je ono bitno, ono važno. I u tome je kršćanska zajednica pozvana učiniti sve da bude takav taj hod prema danu Gospodnjem. I upravo u toj perspektivi želimo prenijeti sve ono što smo u ovim mjesecima živjeli s vjerom u izvanrednom jubileju milosrđa, koji evo danas se završava u biskupijama cijeloga svijeta zatvaranjem svetih vrata na katedralnim crkvama. Sveta godina nas je potaknula s jedne strane da čvrsto svoj pogled držimo upereno na Kraljevstvo nebesko, a s druge strane da budućnost ove zemlje gradimo radeći na evangelizaciji današnjega svijeta, da tako pomognemo stvoriti vrijeme spasenja za sve. Za svih. Isus nas u Evanđelju potiče da čvrsto u srcu i u umu zadržimo sigurnost da Bog vodi našu povijest i poznaje konačni kraj svih stvari, svih događaja. Pod milosrdnim pogledom našega Gospodina se odvija povijest u kojoj se miješaju sigurnosti i nesigurnosti, dobro i zlo, ali sve to što se događa sadržano je u njemu. Naš život se ne može izgubiti jer se nalazi u njegovim rukama. Molimo Djevicu Mariju da nam pomogne kroz sve događaje radosne i tužne ovoga svijeta, da budemo usidreni u nadi, u vječnost i u Kraljevstvo Božje. Molimo blaženu Djevicu Mariju da nam pomogne da shvatimo dubinu ove vrijednosti. Bog nikada ne napušta sinove svoje. Anđeo Gospodnji navijestio je Mariji i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi Tvojoj. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Milost Tvoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu, k slavi uskrsnuća privedeni, budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pokoj vječni, daruj svim vjernim mrtvima, Gospodine, i svjetlo svječna svjetla njima počivali u miru.
bilo ime Gospodnje blagoslovljeno od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Evo. Vidimo aplauz na papin blagoslov. Cari fratelli, draga braćo i sestre, in questa settimana, ovoga tjedna je obnovljen i predan vjernicima na štovanje najstariji stario raspelo drveno bazilike Svetoga Petra, koji potječe iz 14. stoljeća. Nakon mukotrpnog restauratorskog rada, ponovno mu je vraćen drevni stari sjaj i bit će pohranjen u kapeli Svetog Sakramenta kao uspomena na jubilej Misericordije, odnosno godine milosrđa. Danas se u Italiji slavi tradicionalni dan zahvalnosti za plodove zemlje i ljudski rad. Pridružujem se svim biskupima u poticaju da majka zemlja uvijek bude rađena, da radimo i zemlju na način, na pažljiv način, i crkva sa simpatijom i s priznanjem gleda na svijet poljoprivrede i poljoprivrednike, da se nikada ne zaboravi da u mnogim krajevima svijeta ima mnogih koji su lišeni osnovnih stvari kao što je hrana i voda. Pozdravljam sve vas, obitelji, župe, udruge, pojedinačne vjernike koji ste došli iz Italije, iz cijeloga svijeta. Osobito pozdravljam i zahvaljujem udruge koje su ovih dana animirale jubilej društveno marginaliziranih osoba. Hvala vam na pomoći, na radu. Hvala vam puno. Pozdravljam hodočasnike koji su došli iz Rio de Janeiro, Salerna, Piacenze, Veroli i Arki, Akri, kao i savjetništvo obitelj iz Milana i talijanska bratstva svjetovnog trećeg reda. Svima želim dobru nedjelju. Molim vas, ne zaboravite moliti za mene. Dobar tek i s Bogom. Evo, uz ovu lijepu želju za dobru nedjelju i za dobar tek, pape Franje, i mi se od vas opraštamo, poštovani gledatelji Laudato televizije. Želimo vam dobru nedjelju i ne zaboravimo moliti za papu našega Franju. S vama je bio Livio Marijan, podđakon, kancelar Križevačke grkokatoličke eparhije.